Evo ovdje na ploč, krova nema, izgoreo je. Ovo je posljednja kuća u Dobrodolskoj ulici, Porica Mančić. Ja sam dogovorio sa Danilom da budem ovdje u 10. Nema nikoga. Ne znam šta se dogodilo tek. Evo pokazat ću vam kako to izgleda danas oko 11. Bi trebalo da se tovari prva građa u magazinu Unimetal.